Predstavnici Rusije i NATO-a vide uporan stav Kijeva da odbija mogućnost pregovora, rekao je novinarima port parol Kremlja Dmitrij Peskov. Do sada i mi, predstavnici NATO-a, možemo da vidimo samo jednu stvar, prilično dosedan stav kijevskog režima da odbaci mogućnost bilo kakvih pregovora. Usput to je nešto što je realnost i de facto ide jure, ne je Peskov. Generalni sekretar Alijanse Jens Stoltenberg izjavio je juče na konferenciji za novinare da predaja Ukrajine neće doniti mir i da su neophodni pregovori tokom kojih, prema njegovim riječima, Ukrajina treba da se sačuva kao suverena i nezavisna država.